najbolji, jedan od najboljih legendarnih umjetničkih fotografa i najljepši. Aplauz za ovo najljepši, ja molim vas, pogotovo ovih dana. Nego i kroničar našeg grada. Drago mi je da je Hrvatsko narodno kazalište se priključilo ovoj krasnoj inicijativi turističke zajednice. Alijana, hvala tebi i ekipi. A isto tako, drago mi je da ste došli ovako velikom broju na ovaj predivni humanitarni koncert. Tome Mrduljaša, Orkestra Hrvatske vojske, pod nazivom, reci Tomu. Zovem prijatelje moje. Evo i mi vas pozivamo kao prijatelje da dođete na sve predstave koje smo vam pripremili u ovom prosincu punom kazališnih poslastica. Feđa, hvala ti od srca i zamolio bih gradonačelnika da vam se kratko obrati. Gradonačelnik će izvoliti. Hvala Šešerečko, hvala Feđi na ovim prekrasnim podsjećanjima kakav je Split bio i kakav jest. Poželimo da Split bude takav kako biste ih prikazali. Upravo onako kako su bile zadnje vaše riječi. Najbolja nagrada svima nama jer živimo u njima. Svjedok takvog Splita je naš Feđa, zato mu čestitam i uživajte u njegovim radovima. Zahvaljujem svima koji su napravili ovu lijepu izložbu, prije svega gospođe Alijani Vukšić, direktorici naše turističke zajednice, pa i naravno našu Srećku Šestanu, intendantu Hrvatskog narodnog kazališta koji je sa svojim programom i našim Tomom Mrduljašem čija je večer na najljepši mogući način pozvala prijatelje u ovo vrijeme do Šašća da uživaju. Ima li ljepšeg načina za početak adventa? Nema. Zato Feđa hvala, uživajte i hvala vam lijepo. Hvala vam.